Dobar dan. Dakle, danas je predzadnji, čini mi se, dan izborne kampanje koja se nije ni mogla nazvati izbornom kampanjom. Dakle, barem 10 godina sudjelujem u različitim kampanjama, ali ovakva eutanazija, zapravo različitih oblika promocije, nikada nije zabilježeno, to nije slučaj. Novu kampanju obilježio je Milanoviće prskalica, pseudo udar na Ustav. Dakle, i cilj je bio da se ovi izbori pokažu kao lažni referendum. Dakle, s jedne strane Milanovića i njegovih trabanata, različitih političkih olupina, s druge strane Plenković obuljen Pupovčeve vlade. Naša zadaća je bila birače uvjeriti da se ne radi o nikakvom referendumu i toj vrsti odabira, već da postoji prva središnja nacionalna politička opcija, koalicija okupljena oko Domovinskog pokreta, bez koje neće biti moguće sastaviti buduću hrvatsku vladu. Naš cilj, kao i cilj svih u politici, je sudjelovati u vlasti kako bi mogli provoditi svoju ideologiju, svoja politička uvjerenja. Ako to neće biti moguće, ostaćemo načelna oporba. Dakle, zaključak: u politici nema ideološkog moratorija, bez vrijednosti, svjetonazora i ideologije nema politike. Hvala.